otvaramo još jedan dodatni sadržaj u školi, jako koristan, izuzetno koristan, jer su i najmlađi sudionici u prometu i znamo da imamo i puno teških slučajeva i nezgoda u prometu, tako da je to izuzetno važna situacija da se od najranije mladosti počnu obučavati, pripremati za sigurno sudjelovanje u prometu. Radi se o projektu kojim želimo podići tu prometnu osviještenost naših najmlađih, da povećamo njihovu sigurnost u prometu. Ovdje se radi o jednom prostoru koji je izgrađen tijekom onog famoznog javno-privatnog partnerstva koji je bio predviđen za atletsku stazu, međutim zbog same svoje izrade, asfalta i svega nikad nije mogao biti u funkciji. Evo tako da smo odlučili dati jednu namjenu koja nedostaje ne samo u općini Kneginec nego i šire. Ovo je projekt koji smo inicirali, općina je odradila svu projektnu dokumentaciju, nakon toga predložila županiji da se ide u realizaciju ovog projekta. Danas obilazimo 3 osnovne škole kojima je osnivač Varaždinska županija, to su škola u Gornjem Knegincu, Trnovcu, u Šemovcu. Vrijednost 3 investicije koje smo proteklih mjeseci odradili u te 3 škole je oko 236.000 eura ili po starom 1,7 milijuna kuna. Ovdje u Knegincu je uređen ovaj poligon za vožnju biciklima gdje će učenici ne samo ove škole nego i škola iz okolice mogli učiti vožnju, a isto tako prometnim pravilima.